Zvojačenim braniteljima Federacije početkom idućega tjedna bit će isplaćena po jedna zaostala naknada po osnovu neuposlenosti, a prijedlog protokola kojim će biti utvrđena dinamika isplate svih preostalih dugovanja iz 2008. i 2009. godine trebala bi biti sačinjena u idućih 15 dana. Ovo je dogovoreno na sastanku federalnog premijera i nadležnog ministra s kantonalnim premijerima, službama za zapošljavanje i predstavnicima branitelja. Isplata za jedan mjesec za sve kantone ide naredne sedmice. Tako da je to ono, jel, dobra vijest u ovako teškoj situaciji. Situacija je teška jer su ranije vlasti nagomilale dug iz 2008. i 2009. godine od 30 miliona koji je došao na naplatu. Vlast je već suočena sa tužbama koje će, ako se realiziraju, ugroziti stabilnost budžeta. Demobilizirani borci traže zaostala potraživanja od 165 maraka mjesečno. Dug se proteže na 5 ili 6 mjeseci, različito po kantonima.